Tijekom posjeta američkog razarača u sklopu aktivnosti bilateralne vojne suradnje HRM-a i oružanih snaga SAD-a planirane su zajedničke obučne aktivnosti posade broda i pripadnika HRM-a te zajednička vježba na moru. Tijekom posjeta američkog razarača u okviru aktivnosti bilateralne vojne suradnje HRM-a i oružanih snaga SAD-a planirane su zajedničke obučne aktivnosti posade broda i pripadnika HRM-a te zajednička vježba na moru. Brod ima otprilike 207 članova posade. To je raketni razarač, jedan od najsofisticiranijih brodova u američkoj ratnoj mornarici. Inače je poznat po svom najmodernijem borbenom sustavu i jednim od najboljih radarskih sustava na cijelom svijetu. Opskrbljen je za borbe na površini mora, pod površinom i različite podmorničke aktivnosti. Razarač USS Meacher u operativnoj je službi američke ratne mornarice od 1994. godine. Riječ je o razaraču dužine 154 metra, širine 20 metara te gaza 11 metara. Brzina koju brod postiže je 31 čvor. Zapovjednik Den kaže kako je samo uplovljavanje u Split bilo nezaboravno, a zamjenik župana Luka Brčić kazao je kako županija želi razvijati dobre odnose sa svima, pogotovo sa susjednim zemljama. Često su brodovi NATO sustava ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, točnije u gradu Splitu, sa Hrvatskom ratnom mornaricom i korisni su takvi susret. Oni su uvijek situacija kada se razmjenjuju nova iskustva. Mi znamo da smo mi nova članica sustava NATO-a i da na tom putu zasigurno treba još mnogo toga učiti i od iskusnih članica. Meacher je drugi ratni brod ratne mornarice SAD-a koji je dobio ime u čast admirala Marka Meachera, zapovjednika radne skupine nosača zrakoplova iz Drugog svjetskog rata. Od 1994. kada je prebačen u matičnu luku u Norfolku u Virginiji, pozicioniran je za djelovanje u području Sredozemnog mora, Perzijskog zaljeva, Južne Amerike, te sudjelovao u vježbama na Karibima i na Sjevernom Atlantiku. Kineska provincija Guangdong, koja ima gotovo nevjerojatan BDP od 1,8 trilijuna dolara i koja broji 110 milijuna ljudi, bit će novi gospodarski partner Splitsko-dalmatinske županije. Dobrodošlicu i primanje predstavnicima provincije upriličio je splitsko-dalmatinski župan Zlatko Ževernja. Ževernja je istaknuo kako županija ima velika očekivanja na gospodarskom planu, a suradnju će bazirati na nekoliko sektora. Vidimo već da gotovo 60% roba u našoj trgovačkoj luci u Splitu je kineskog podrijetla, da tu ima još puno prostora za razvoj, znači u toj robnoj razmjeni, ne samo za Splitsku luku, već za druge trgovačke hrvatske luke. Isto tako je veliko područje suradnje u području brodogradnje i tu naše splitsko brodogradilište sigurno da ima dosta prostora za razvoj, ali i druga hrvatska brodogradilišta. Ževernja je još dodao kako se nada kineskim investitorima u gospodarske zone koje su okosnica našeg razvoja. Partnerstvo vidi još i na području energetike, kao i kroz proizvodnju zdrave hrane, prije svega maslinovog ulja i vina. Proizvodnja maslinovog ulja, proizvodnja vina, tu je velika šansa. Prije potpisivanja memoranduma, izaslanstvo kineske provincije posjetilo je luku Split i Brodosplit, a Fu Lang, glavni direktor Ureda za međunarodne odnose provincije Guangdong, također je iznimno zadovoljan potpisivanjem memoranduma o suradnji. Današnji dan smatramo uistinu povijesnim trenutkom, zato što smo potpisali sporazum o međusobnoj suradnji i evo vidim mogućnost da već vrlo brzo počnemo suradnju upravo na 4 sektora koje je vaš župan naglasio, dakle u prvom redu u području turizma, a zatim u području suradnje između luka. Evo jutro smo bili posjetiti luku, dakle definitivno vidimo da postoji mogućnost kako većeg broja, dakle povezivanja između luka automatski veće količine, dakle prometa između tih luka, a isto tako i sudjelovanje u različitim infrastrukturnim zahvatima i izgradnji luke. Lang je izrazio i svoje uvjerenje kako će ova suradnja biti iznimno uspješna te potaknuti ujedno i razvoj ekonomskih veza, veću kulturnu razmjenu kao i razmjenu ljudskih potencijala. Jako mi je drago što smo uspostavili tako dobre kanale komunikacije, a zahvaljujući potpisanom sporazumu i okviru koji nam daje sporazum potpisan između Republike Hrvatske i Narodne Republike Kine, to nam definitivno otvara mogućnost za razne brojne aktivnosti koje ćemo sigurno implementirati kroz naš konkretno vid. Kineski gosti na kraju su pozvali župana u posjet njihovoj provinciji, a obje strane složile su se kako je potpisivanje memoranduma prvi korak ka odličnoj i plodonosnoj suradnji za koju vjeruju kako će biti na dobrobit objema partnerima.